Nakon što su se odlučili zaustaviti ispred Creske obale preko zadnjih dijela brodice istarskih nautičara prešla je talijanska jahta. Na sreću na vrijeme su je uočili i skočili u more, a talijanski skiper odmah ih je ukrcao na jahtu. Kad nema žrtava, onako nešto kad se desi, onda smo stvarno moramo biti svi sretni. Sudionici nesreće nisu željeli govoriti o tomu kako je do nesreće došlo, a ni oštećena plovila nisu se smjela snimiti koja se nalaze u ACI-evoj marini u Cresu zbog zaštite privatnosti gostiju. Definitivno idemo na jedno rigorozno kažnjavanje da nam se to ne dešava, da se to ne ponavlja. Talijanski skiper navodno nije na vrijeme uočio manju brodicu. Prijeti mu kazna i do 30.000 kuna. Ljudski je faktor najčešći uzrok pomorskih nesreća, kaže Igor, koji je već 20 godina skiper na jahtama. Čovjek se opusti, misli da je more veliko i da se ne može ništa desiti, ali danas su brodovi brzi i za čas dođete u nekakvu situaciju vrlo opasno. Ovaj njemački nautičar uvijek je jako oprezan kad isplovi. Na moru uvijek treba imati oči otvorene, nema opuštanja jer samo trenutak nepažnje može biti koban. Nisam se nikada našao u opasnim situacijama, ali oprez ne popušta. Ova nesreća, koja je na sreću prošla bez ljudskih žrtava, još je jedno upozorenje da opreza na moru nikada nije dosta.